Na nedavno održanim danima otvorenih vrata u zagrebačkom hotelu Antunović svojim je predstavljanjem prisutne zainteresirao PS Fashion, modni brend namijenjen urbanim, dinamičnim, a istovremeno elegantnim i modno osviještenim ženama. Iznimka nije bila ni naša ekipa, pa smo, ne skrivajući znatiželju, kamerama zavirili u modni salon ovog brenda koji se još od 2013. godine nalazi u prizemlju hotela Antunović. Osmišljen 1996. godine, PS Fashion je u potpunosti posvećen ženama i zaljubljen u modu. Ovdje je formula uspjeha jednostavna: kvaliteta, vrhunski materijali, ženstvenost linija, te prepoznatljiv stil i autorski potpis. Sve su to razlozi zbog kojih je PS Fashion odabir žena na modnim tržištima regije, ali i Francuske, Češke i Kanade. Poigravajući se najrazličitijim trendovima, ovaj modni brend uvijek ostaje dosljedan svojoj primarnoj viziji, ženi koja utjelovljuje ljubkost i nježnost. Važno je naglasiti i kako su sljedeći slogan "Jer vam dobro stoji", brojni modeli brenda PS Fashion materijalima, uzorcima i krojevima namijenjeni ženama različitih konstitucija koje se žele osjećati privlačno, ženstveno i posebno. Elegantne, casual i sportske kolekcije, kreacije namijenjene svečanim prigodama, modni dodaci. Biti svoj u svijetu mode vrlo je zahtjevno, no ovdje su emocije, kreativnost i pozitivan stav pretočeni u jedinstvenu modnu priču. PS Fashion uistinu zna tajnu uspjeha, jer svojim modelima i osobnim izričajem donosi svjetske modne trendove, a istovremeno prepoznaje želje svojih klijentica. Ne čudi stoga da ovi autorski krojevi i prvoklasni materijali lakoćom postaju modni must-have žena koje znaju što žele, ali i da su u ormarima brojnih poznatih dama hrvatske javne scene vrlo često upravo kreacije s potpisom PS Fashion. Zaključimo, vjerne klijentice potvrda su provjerene formule uspjeha koji traje već 24 godine. PS Fashion je brend čija zvijezda sjaji i ima neupitnu poziciju na modnom nebu. Za kraj možemo samo reći kako nam je posjet salonu PS Fashion izmamio osmijeh na lice, te kako s nestrpljenjem očekujemo nove kolekcije.